treba pustiti mladež da odlučuje. Trebamo više uključiti mladež. Ovo nije više normalno što se događa u ovoj državi. Ako ste mislili da više nema pravog, angažiranog, divljeg panka, sigurni smo da vas je uvod u pjesmu benda Abergaz, koji ste upravo čuli, razuvjerio. Bend je nedavno snimio novi album, a o njihovoj glazbi pričali smo s pjevačem Davorom Hranjecom. Taj bend je nastao iz jedne osobne prijeke potrebe da sviram negdje svoje autorske pjesme. Sam prije tog benda bio u jednom sastavu koji se zvao Truj se dok si mlad i gdje smo svirali kojekakve obrade od Black Sabbatha do Green Daya. Kako taj bend je prestajao biti cover band, nekako su se, znači, tadašnji članovi više opredijelili za heavy metal žanr ili čak, ja bih rekao, i nu metal. Mene nekako interesirao uvijek najviše taj bio punk od kad sam krenuo svirati, tako da je nekako to naprosto bio taj logičan slijed događaja da onda napravim svoj vlastiti bend, ako već imam nekakve svoje stvari i to sve i hoću ih svirati uživo. Baviš se i aktivizmom, pa me sad tu zapravo zanima, ja sam malo istražio, ti si se vrlo rano počeo baviti aktivizmom, vrlo mlad, pa me sad tu zanima je li tu punk povukao aktivizam ili aktivizam povukao? Svakako, mislim, budući da je tu punk meni konkretno povukao i to da ja taj svoj nekakav introvertni tada doživljaj svijeta, ja počnem i kroz njega izražavati. Naprosto nekako je bilo isto da je došao i taj aktivizam onda skupa sa tim punkom na nekako logično, budući da je punk sam po sebi dosta ovako i aktivistička muzika, a ja nisam samo onaj čovjek koji voli samo onak da pjeva ili priča o nečemu, već mene zanima, znači, kako to, ako ima smisla, provesti u djelo, pa onda sam se tako negdje sa tih 16-17 godina i počeo, znači, sam baviti nekakvim ovako sociološkim pitanjima kroz taj svoj aktivizam. A koja pitanja te zanimaju? Djeluješ li u nekim inicijativama? Na kojem prosvjedu ili u kojoj inicijativi negdje te se može sresti? Pa može me se uglavnom sresti na svim tim mogućim po Zagrebu što se događa inicijativama, a da ja imam osobno ovako vremena, onda uvijek vrlo rado dođem podržati bilo šta što nekako, znači, tu cjelokupnu borbu civilizacije protiv babarluka znači, vodi kroz svoje različite oblike. Znači, uvijek mi se uglavnom može vidjeti, znači, na takvim prosvjedima, budući da dosta često i sam dosta direktno sudjelujem na istima. Sad ovako nekakav slučaj izolirati ili nešto, to malo mi je teško sad ovako u ovih već ima već sad bome 10 godina. Ne znam sad koji bi sad slučaj ovako generalno izolirao bio, osim onih već koji nisu već, ne znam, prošli po medijima i tako. Tvoje pjesme, rekao si da nije da želiš samo da se pjevaju, nego da imaju neki značaj. Pa me sad tu zanima jedan moment, ja sam preslušavao malo Abergaz i imaš pjesama koje pjevaš u ženskom rodu. Kako se to dogodilo, odnosno zašto se izražavaš u tom? Pa zbog toga što su te pjesme, ja bih ovako se izrazio, znači da to su ovako moje najintimnije prirode pjesme. Znači te koje pjevam u ženskom rodu, to su one koje, kako da kažem, iz najdublje dubine moje duše, uma, srca, svega što imam, valjda dolaze i nekako uvijek kada se, znači, sam prema sebi usudim uopće u tom kontekstu razgovarati o tim nekakvim pitanjima već koje su već došle eto i u pjesme, onda nekako da ih stavimo u muški rod, mislim da ne bi bile prije svega iskrene. I iz tog razloga je tu onda zapravo taj ženski rod i nekako mi neizbježan. Osim što ste koncertno aktivni, Abergaz je
aktivan i diskografski. Možeš nam reći nešto o vašem zadnjem albumu? To je nedavno izašlo, ako se ne Je, nedavno smo ga objavili za ovako DIY etiketu od legendarnog Zdenka Franjića. Ako Zdenko ovo sluša, ja mu se i ovim putem zahvaljujem na tome što nam je objavio album. Znači, on ima tu svoje slušanje najglasnije, gdje su još i Majke i Satan Panonski i ne znam ko sve nije tamo od kraja 80-ih na ovamo objavio. Upravo svoja nekakva prva izdanja. Ali evo, to je nama već četvrto. Do sada smo sve sami izdavali i pakirali. Sad smo to objavili i znači, na CD-u kao znači, službeno izdanje. Možeš li nam reći nešto o sadržaju glazbe? Zapravo, album je podijeljen u više dijelova? Tako je. Album ima svoja poglavlja, koje to su znači ovako što bi se, evo da pričamo u terminu nekakvih ploča ili nešto, to bi onda bili EP izdanja. Ima ih sveukupno znači, na tom albumu sa tim znači, bonus EP-om je znači 5 poglavlja bi onda bilo. Evo, mogu ovako reći onda koje su poglavlja jednostavno. Naravno. Znači, prvo poglavlje je primitiva, nakon toga slijedi uron, pa nečkanje, krajnost i onda je onaj bonus kao i najava između ostaloga za sljedeći album koji je već sada u izradi. On se zove Površina. Ovaj je sada još uvijek aktualni album, zove se Proboj biti postojanja i kada se uzmu prva slova znači od naziva tih poglavlja, ako se izuzme naravno ovaj bonus, onda se dobije punk. I to nije slučajno, nego da pače vrlo namjerno, budući da sam taj cijeli album znači, tekstualno i muzički koncipirao kao znači, to probijanje znači, tog, svih tih nekakvih životnih pitanja i opće bitka istoga. Znači, mislim, upravo kroz te nekakve etape i sa zvukom, i sa tekstom, i sa cijelom znači, pričom, znači, baš kroz tu nekakvu punk perspektivu. Pa sam onda htio da, naravno, da to bude opet smisleno i sa ove i sa one strane, jer, kak da velim, volim se igrat na taj način. I isto ono što mi je jako drago da smo uspjeli taj cijeli album sastaviti na način što smo snimali sva ta poglavlja, kako da kažemo, u stilu Ratova zvijezdak. Znači, prvo smo snimili znači, ono što je bonus i onda nakon toga smo snimili 3. poglavlje, pa 4, pa 1 i onda 2. A malo ste išli obratno. Ili 2 pa 1, sad ne znam ni ja više, sad mi je malo već to sve ispomiješano u glavi. Ali ima svakako na internetu, ima svaki datum kad je koji EP izdat, tako da mislim se mogu se slušati i odvojeno. Aha. Znači ne treba u cijeloj priči, makar je najinteresantnije možda ih upravo u toj cijeloj priči poslušati, jer ona će biti jasnije zašto je baš zvuk ovakav na ovome poglavlju, ovdje ovako i tekstovi i teme i tako to. Dakle, preporučaš u kompletu svakako, da bi se da uopće razumjelo znači što je, kako da kažem, pjesnik htio reći. Abergaz možete pogledati večeras u zagrebačkom klubu Route 66, a datume ostalih nastupa provjerite na njihovoj Facebook stranici.